Večerašnje prvo pitanje. me kako se pravilo zaprosi žena u islamu i kolika je minimalna starost da bi se zaprosila. Kada u pitanju prosidba ne postoji neki ajde da kažemo, urnek način i metoda koju je Islam propisao kako čovjek da zaprosi određenu osobu. Ono što je, ajde da kažemo, nešto klasično, standardno, jeste da čovjek ode i porazgovara sa roditeljima od djevojke, da se upozna sa djevojkom, obavi sa njom nekoliko razgovora koliko mu je dovoljno da upozna tu djevojku, da svati da li ona odgovara njemu, da ona svati da li on odgovara njoj. Nakon toga traži se saglasnost njenog staratelja za brak, svakako sa saglasnost saglasnost ženi znači da li je ona saglasna za brak ako znači imamo tri saglasnosti muža staratelja djevojke koja se že uzima i udaje to je dovoljno za validnost braka uz ostali uvjete koji su propisani da bi brak bio validan tako da ne postoji određen urnek ili određena posebna metoda kako se prosi djevojka u islamu generalno znači ljudi kada čuju da Kod određenog insana ima čerka koja je na udaju, odlazi, porazgovaraju sa njim, upoznaju se sa tom djevojkom, obavi e, u prisustvu njenog oca, njenog brata, njene majke sa tom djevojkom, upoznaju se, obave nekoliko razgovora, ako shvati da su jedno za drugo i fizičkim i psihičkim znači, e, svojstvima, pristupa se braku i to je to. <kuh>